suradnje za sljedeće parlamentarne izbore. Kao što znate, surađujemo u Zagrebu, surađujemo u nekim drugim mjestima. A vrlo jasno smo rekli, s obzirom na sve ove neke spekulacije koje su bile prošlih tjedana o nekakvoj koaliciji široj sa strankama desnice, u što se sada jasno deklarirao je MOST, da to što se nas tiče nije opcija. Kako se sviđa ideja opcije da se ljevica ujedini? Pa dobro, mislim da za to ima dovoljno vremena. Naravno da će i suradnja u Zagrebu i u drugim gradovima ovisiti, da će i to biti tako na neki način te suradnje, ali u svakom slučaju mislim da smo već pokazali da jesmo za suradnju sa SDP-om, da možemo surađivati i u tom smislu na taj način treba i gledati sljedeći parlamentarizam. Koliko